Gospodine Borislav, evo vas kao sportskog direktora malnogometnog kluba Novo vrijeme, upitali smo za komentar stvarno zaista nemilih događaja koji su se desili u Dubrovniku prije neki dan. Prvo bih htjeli se pozabaviti onim pozitivnom dijelom priče, a to je da ipak ostaje činjenica kako ste vi u Dubrovniku i matematički osvojili naslov prvaka druge Hrvatske malnogometne lige Jug. Pa ako možete za početak evo iskomentirati natjecanje ove godine, vaš uspjeh i kako vidite razvoj situacije u kvalifikacijama za prvu Hrvatsku malnogometnu ligu. Pa dobro, evo najprije ovaj sportski dio natjecateljske sezone 2011. i 2012. koju smo superiorno osvojili sa jednim fantastičnim učinkom od 21 utakmice gdje smo izgubili za divno čudo samo prvu utakmicu u Makarskoj i pod pritiskom tog poraza od Porto Tolera praktički negdje teško disali i pobjeđivali sljedećih 5-6 kola, ali smo ipak pobjeđivali. Sve do onda utakmice u Makarskoj protiv Dubrovačkog Skvera koji je došao u 10. kolu u Makarsku sa 9 pobjeda i prednosti od 3 boda ispred nas. Mi smo imali 8 pobjeda i taj nesretni poraz od Porto Tolera kojeg smo nosili kao jedan uteg na nogama i u glavi kroz cijeli prvi dio sezone i onda u jednoj čudesnoj utakmici u Makarskoj koja je zasigurno po okazivanjima i sudaca i delegata i poznavatelja malog nogometa zasigurno prešla okvire kvalitete igranja druge lige. To je zaista bila jedna vrhunska malonogometna futsal predstava koju smo mi u zadnjoj četvrtini utakmice riješili i dobili sa visokih 11-5. Poravnali se sa Skverom bodovno i u zadnjem kolu koje je donijelo ponovo derbije i poraz Skvera doma u Dubrovniku od Crnice i naš dramatični remi na gripama sa Torcinom 4-4 doslovno u zadnjoj sekundi gdje smo osvojili titulu jesenskog prvaka. Na proljeće su nam se dogodile povrede, pauza, kasno se i krenilo u prvenstvo zbog Eurofutsala i tu smo reagirali na način da smo mijenjali jednog velikog Nikolu Tomičića, smo pa recimo tako nezadovoljni pruženim u prvom dijelu gdje je Nikola zaista pokazao veličinu igračku, međutim i povrede i malo nesnalaženje u drugoj ligi su učinile svoje gdje je Nikola odigrao 7 od 14 službenih utakmica, zahvalili smo se i doveli smo pod pritiskom povreda Romea Jovića, prvog strijelca kluba, Darija Martinovića, drugog strijelca, doveli smo Renata Buzova, igrača napadača Porto Tolera, našeg direktnog konkurenta, da bismo onda nakon pobjede u Pločama baš tu večer uspjeli i realizirati transfer Patrika Drndića. Mislim da je to u pristojnoj mjeri odlučilo drugi dio sezone gdje je Patrik svojom kvalitetom digao i ostatak ekipe, donio jednu sigurnost, mir uz Dragana Stankovića, svog cimera nekadašnjeg iz reprezentacije. Mi smo zaista bili jedna i na visokoj, pa mogao bih reći čak i na prvoligaškoj razini, ali eto, bilo je tu i teških utakmica pod pritiskom, 6 utakmica u gostima, 4 doma, od tih 6 to su bile 5 derbija, 2 u Šibeniku, 1 u Metkoviću, 1 u Pločama i ovaj zadnji u Dubrovniku, predzadnjem kolu gdje smo pobjedili nakon vodstva domaćina u Dubrovniku od 3-1, mi smo preokrenuli i na kraju zasluženo slavili sa 6-3 i matematički tada osvojili titulu prvaka. Ono što se kaže i na terenu direktnog rivala, to je i najslađe, jel? Publika i igrači Skvera su uredno pozdravili pljeskom i čestitali nam na parketu. Momci su nakon slavlja na parketu se povukli u slačionice. Prva dvojica koja su bili najbrži na tuširanju su
naša dva vratara, Elvis Perković, prvi vratar i Bojan Tomić na toj utakmici, jer njegova pričuva, izašli su van ispred dvorane, znači nekih 20 minuta nakon što je završila utakmica, i tu je nažalost onda došlo do napada na njih. Da, u napadu u kojem je sudjelovali, nažalost na kraju se ispostavilo drugi futsal igrači. Naime, tu je riječ o rezervnom vrataru Srđanu Ivi i Damjanu Šuliću. Možete mi reći da li je ikakva postojale tenzije na terenu, da li ste vi primijetili neki razgovor koji bi mogao izazvati ovakav napad, i znate li uopće da li je postojao ikakav povod za ovakav napad? Povod zasigurno nije bio nikakav. Naime, mi smo u pripremi utakmice u Dubrovniku znali otprilike neku težinu gostovanja. Naše vruće glave, ajde recimo tako, sa makarske strane smo prilično ohladili, pa eto, mi smo svjesno i dole išli bez Dragana Stankovića, našeg sigurno najstandardnijeg igrača u ove dvije zadnje drugoligaške sezone, bivšeg reprezentativca, koji, recimo tako, nije baš igrač koji će u tim situacijama zadržati mirnu glavu. I svjesno smo išli bez njega u Dubrovnik, da poklopilo se tako da je i praznio, imao kaznu do tri žuta kartona baš na toj utakmici, jel? Da. I još dvojice igrača koji, procijenili smo, nisu nam toliko bitni u toj vrućoj atmosferi Dubrovnika. Suci su Mario Šetka i Mario Soldić, dva iskusna suca, čak i prvoligaška, ove godine sude i na prvoj ligi. Recimo da su sudili utakmicu u nekom omjeru ipak očekivano u Dubrovniku, ništa nas to nije iznenadilo, znači nikakve reakcije s naše strane nije bilo ni prema publici, ni prema igraču, niti je smjelo biti ni prema klupi. To smo više u zadnjih tjedan dana prije Dubrovnika više smo napravili sastanaka i razgovora na temu gostovanja u Dubrovniku nego što smo napravili treninga pod tjednom. I zaista tu publika je reagirala. Međutim, ta jedna grupica koja je bila cijelo vrijeme iza suca Soldića na toj strani gdje on sudi uz publiku, nekih 4-5 mladića je, i oni se vide na slikama Dubrovačkog vjesnika, gdje su potpisani kao vruća publika u Gospinu polju. Uredan, ja bih nazvao to domaći pritisak, jel? U Dubrovniku. Nije ništa upućivalo na takav jedan završetak, niti je itko od nas, kad je došlo do tog incidenta, očekivao po opisu da će se to dogoditi, da ni na kraj pameti nikome nije bilo da to mogu biti igrači skvera, eto skoro pa sudionici utakmice. Naime, Damjan Šulić tu utakmicu preskočio zbog toga što je imao 3 žuta kartona, a Srđan Ive je sezonu prije 2010. u 2011. branio za skver. A možete nam reći po razgovoru sa Tomićem i Perkovićem kako se to odvijalo ispred dvorane? Znači, oni su izašli prvi iz slačionice, sjeli na klupu ispred dvorane u Dubrovniku i Elvis je uzeo duvan, ono što se kaže, cigaretu i zapalio. U tom trenutku su došla 3-4 momka sa strane gdje su onako neku psovku uputili. Ovaj jedan je šutnio torbu Bojanovu, kad se on digao sa klupe, drugi ga je nabio nogom sa strane negdje u visini podlaktice, šta bi mi rekli, striša ga nogom, a dok je drugi ispostavilo se Damjan Šulić šakom po nosu čestitao pobjedu u Dubrovniku i pobjegli su na motoru jednog od tih momaka. Policija je prvo, kasnije smo saznali u povratku u obradi, jer smo se zadržali otprilike 3 sata po bolnicama i po policijskim postajama u Dubrovniku umjesto slavlja titule prvaka, morali smo obići
najprije ukazati pomoć Bojanu, pošto smo i sa kombijem bili gosti u Dubrovniku, to smo sve skupa, kompletna ekipa bila najprije na policiju, pa onda i na hitnu jednu, pa drugu, pa i na policijsku postaju na kraju. Cijelo vrijeme je ta priča bila i vodstvo dubrovačkog drugoligaša i kapetan i igrači su se ispričavali tu dok se ukazivala odmah prva pomoć Bojanu. Znamo da je tu bio kapetan Sandro Salacan. Bio je Sandro, gdje je bio Ante Daničić, bio je Siniša Bačić i bio je Gvozden. Još su neki mlađi momci koje ne znam sad baš po koji su izražavali doslovno da li je to moguće, jel? Da se tako nešto događa, koji kreteni, koji luđaci, kako šta sramote nas, dobili ste nas, idemo dalje. Međutim, nakon jedno 3 sata kad se ispostavilo da su to napravili momci koji su dio tog skvera, dio tog kluba, nakon toga sam samo još se čuo sa Sandrom Salacanom 2 dana poslije, gdje se Sandro ispričao i nije znao, pošto Sandro i ne živi u Dubrovniku, on živi u Stonu, tako da nije znao tu priču. U ponedjeljak smo se ujutro čuli i još jednom se on ispričao i rekao da neće više igrati za skver, ukoliko da će vratiti traku, ukoliko ti momci ne budu isključeni. Informacije su da je Damjan Šulić isključen iz kluba, ne znam da li smo vi to točno čuli, koliko znate? Se tu nekim crticama pokazuje u izvještaju sa utakmice iz Šibenika u posljednjem kolu gdje su oni gostovali, skver je u podnađenom sastavu bio u Šibeniku, izgubio od Crnice i tu se kao nedostajali su, onda navodi se da je nedostajao i Damjan Šulić koji je isključen iz kluba nakon incidenta prošlog tjedna protiv Novog Vremena. Da li će cijela ova priča imati neki sudski epilog? I koliko vam je poznato taj službeni dio priče kako ide dalje? No? Pa zasigurno će imati sudski epilog, koliko imam informacija Damjan Šulić, protiv njega će ići kaznena prijava jer je nanesena teška tjelesna povreda, a protiv Srđana Ive prekršajna zbog nekog lakšeg napada i tako, jer on samo nogom udario prvi, a nažalost kažem, jer to zaista kao čovjeka, kao sportaša i kao roditelja, jer i moj sin igra, eto igrom slučaja nije bio u Dubrovniku jer je povrijeđen 2 mjeseca, znači svi smo mi nečija djeca. Yes. Pa nije baš ugodno kad vam se tako vrati sin doma razbijenog nosa, a otišao je doli da bi se veselio da bi igrao. I kad je to onda još napravio sportaš, ako je sportaš, to smo naveli na našoj stranici, ako su to sportaši, mislim da nisu, da je to ipak taj prekrasan naziv namijenjen plemenitoj ideji, a ne ovako nečemu. Daj mi recite, kakvi su vaši dojmovi sad, ipak kad se sve malo stišalo, kad onako što se kaže hladne glave možemo na sve to gledat. Prvo, kakvi su vaši dojmovi o domaćinu koji naglasili ste nam i u razgovoru prije da su u biti i sami osupnuti takvim reakcijama, no međutim imali smo nekako dojam da ste vi očekivali možda i malo odlučnije reakcije s njihove strane. Pa možete nam sad reći vaš ovako dojam iz ove neke ipak vremenske distance, ne? Pa dobro, evo, to je prošlo i 10 dana nakon te utakmice i prvomajski je vikend bio praznici pa su ljudi otišli. Dobio sam samo jednu poruku od Siniše Bačića, čovjeka koji vodi Dubrovački skver i nazovemo tako politiku tog kluba, koji je sve samo nepoznata osoba u futsal krugovima i član je dio stožera reprezentacije futsala. Dobio sam poruku kao eto nalazim se u Ohridu, kako Bojan, i to je bila praktički naša zadnja korespondencija, komunikacija. Nismo, koliko znam, ni osobno tog dečka nije niko nazvao,
bar do danas, to je znači 10 dana prošlo, do jutros ga niko nije nazvao jer sam jutros bio kod njega na kavi, niti se ispričao tom momku. Kažem opet, samo je Sandro Salacan tu, to je ono negdje malo što nas boli, jer smo sa Skverom Dubrovačkim u ove 3 godine zaista imali jako dobru suradnju, znači to su relacije putovanja 2,5 sata, mi bi uvijek bili gosti kod njih u Dubrovniku na večeri, oni kod nas u Makarskoj, sve do ove prve utakmice 11-5 koja je završila u Makarskoj u našu korist, kad su oni rekli, a mada je bilo dogovoreno i na briefingu prije utakmice da se ide na večeru i službene osobe i obe dvije ekipe i oni će vratiti večer u Dubrovniku, međutim tada je Siniša Bačić bio sa reprezentacijom u Iranu, Mato Cvjetković i Ivica Gvozden su vodili Skver, bili su udaljeni sa klupe i nažalost pod dojmom teške utakmice u Makarskoj oni nisu htjeli dovesti muke na večeru, već su nas sjeli u bus i krenuli natrag i ti, nazovimo tako, repovi prve utakmice su cijelo vrijeme i negdje prijetili nečemu u Dubrovniku, što se nažalost kao sportaš mogu prihvatiti vruću atmosferu i zagrijavanje, međutim ne smije se dogoditi da se izgori i da plane vatra ovako ko što je planila u Dubrovniku. Yes. Jer ovo onda nije više sport, ovo je sramota. Yes. Da se, evo, nadamo se stvarno i želimo brzi oporavak Tomiću. Nadamo se da ta ozljeda neće ostaviti neke posljedice. Htjeli bi samo još možda ovaj intervju završiti sa ovim malo pozitivnijim temama, pa ako nam možete samo reći kako gledate sad na kvalifikacije, kako se mislite pripremati za kvalifikacije, predstavnik ste druge lige koja slovi da uvijek daje favorite za prvu ligu, no evo vidjeli smo prošle godine to ne mora biti tako, pa možete li mi dati neka svoja razmišljanja o vašim protivnicima, kako vidite cijeli taj sad kvalifikacijski ciklus koji vas očekuje? Pa apsolutno da je druga liga Jug od ove 4 druge lige u Hrvatskoj najkvalitetnija i najteža za osvojiti. Činjenica je da je u zadnjih 7 godina od kad mi igramo drugu ligu preko Inera, Vrgorca, Mužbi, Tumine, Murtera, Solina, samo jednom Solin kao prvak druge lige Jug nije prošao kvalifikacije. Da li kroz direktne kvalifikacije kao pobjednici ili kao pobjednici onog baraža sa pretposljednjim prvoligašem, Jug je uvijek nalazio načina da se plasira, osim u toj situaciji prije 4 godine kad Solin nije prošao. Sigurno da je to jedna nama u pripremama i olakšavajuća, ali ujedno i otežavajuća okolnost, jer nam kao prvacima Juga nameće teret favorita kvalifikacija. Ekipa sigurno koja ima Elvisa Perkovića na golu, iskusnog prvoligaškog vratara, jednog fantastičnog Patrika Drndića i jednog Dragana Stankovića, reprezentativna imena, ne u poznim igračkim godinama, nego u najboljim igračkim godinama, sa mladosti Makarskom, njih 5-6 20-godišnjaka, predvođena kapetanom Darijom Antunovićem, mislim da može spremno i da mora biti spremna preuzeti ulogu favorita. Tu je odlična Petrinčica koja se želi vratiti tamo gdje je dugi niz godina igrala. Pojačala se za tu priliku sa Grdovićem. Ne trebamo govoriti o kome se radi i kakva je ekipa i šta znači teren u Petrinji. Yes. Uz dvije ekipe koje mi uvijek onako negdje usputno spominjemo kao eto to su neki pobjednici lakših liga tipa Ivankovo Slavonija i Grobnik Zapad, pa to će biti lako. Mislim da su to 4 ekipe gdje
ovdje treba biti malo i sreće u ždrijebu, pa izvući povoljan ždrijeb utakmicu doma vani, kako već bude raspored. Sigurno da bi voljeli u startu izbjeći Petrinčicu u prvom kolu, da se nadamo da su to dvije najjače ekipe koje bi možda onda igranjem u finalu kvalifikacija imali šansu i prolaska u onom drugom baražu sa Uspinjačom. Pardon. Pripreme smo počeli danas, znači nakon šampionskog slavlja u petak, največer danas je bio prvi trening, radi se svakodnevno. Pierre Malvazija je malo pojačao ritam, znači sa 4 treninga i 5 utakmica u toku tjedna, u četvrtak je ždrijeb u Zagrebu i nismo bježali od uloge favorita kroz ovu sezonu, ligaško natjecanje, tako da nemamo razloga bježati ni od uloge favorita u kvalifikacijama. Davno nam se dogodio zadnji poraz u sezoni, odnosno u prvoj utakmici 25. rujna. Nadamo se da ćemo i kvalifikacije završiti bez poraza, da ćemo za mjesec dana slaviti ulazak u prvu ligu. Dobro, evo gospodine Borislav, zahvaljujemo na ovom razgovoru. Nadamo se prenesite i naše želje Bojanu Tomiću da što prije ozdravi, da vas ovake nemile scene što manje kače i naravno što je najbitnije, želimo vam puno uspjeha u kvalifikacijskom ciklusu za prvu ligu.